svima, ja sam Ena Begeta i napisala sam pismo djeci iz Gaze. Dragi naši mali, veliki heroji, čitavu noć oka ne sklopih razmišljajući o tome kako da vam se obratim. Pitala sam se, postoje li uopće riječi kojima bih mogla iskazati suosjećanje za sve patnje koje ste doživjeli. Iako teška srca, odlučih se napisati pismo podrške za vas. Prešli ste tako trnovit i težak put kako biste pobjegli iz pakla kojeg vaši vršnjaci i dalje preživljavaju. Sigurno su sada pod ruševinama zgrada, gladni i žijedni, promrzli i mole Boga da se probude živ. Kada bih imala čarobni čilin, otišla bi po njih, da budemo zajedno, na sigurno. Vi ste djeca, a ipak ste toliko od toga loše i preživjeli. Osjetili ste kako je ostati bez kreveta i spavati u ruševinama držeći glave na hladnom kamenu. Biti bez komadića hljeba i vode i danima, nositi pocijepanu odjeću, strpljivo podnoseći rane koje su vam nanijeli ljudi bez srca i duši. Za mene ste ranjene ptice, nezaštićene, bez gnijezda. Došli ste ovdje da biste to gnijezdo ponovo svili. Uz vas smo da vas prigrlimo i podijelimo sa vama onoliko koliko imamo. Možemo razumjeti kroz što prolazite, jer su naši očevi isto to preživjeli u ratu. Znamo koliko svakom od vas znači osmijeh, stisak ruke, zagrljaj. Grlimo vas mi, vaši vršnjaci iz Bosne, iz Zenice, iz jedne škole na Brdu. Škole sa djecom toplog srca i raširenih ruku. Mi smo budućnost naše zemlje, a vi ste sada dio nas. Zaslužujete da budete voljeni, cijenjeni. Trebate ponovo osjetiti toplinu doma, znati da neko misli na vas, da vam neko želi pomoći, kako biste barem nakratko zaboravili na ono što ste preživjeli. Znamo da to neće biti lako, ali gledajte ono što je pred vama. Pružamo vam ruke, baš kao naši preci sa stećaka. Ruke za sve one što u vijeku bježe i svoje hiže koja im se ožeže. Naša djedovska hiža za vas je uvijek otvorena po svu noć i po vas dan. Dobro nam došli i u dobru zajedno živjeli.